Dragi naši, dobrodošli u naš novi video, ali nažalost nije ovaj put sponzorski, ovaj put su korištene naše resurse za kupnju dječjih duda. A ovaj dio videa ćemo zajedno prezentirati, a moja supruga će reći o čemu se radi. Evo, kao što vidite imam kutiju, to je došlo od DM-a narudžbanama, to su dvije bočice. Dobro. Dvije bočice za našeg malenog. Da, samo jedna roza, kao za curicu, druga plava kozatečka, dobro. Znači dvije bočice antikolik, Easy Start mam. Znači, smanjuje količine mjekurića i pojavu grčeva. Znači to bi trebalo biti sa sustavom antikolik. Dojenje idealno u kombinaciji s dojenjem, razvijeno za osjećaj prirodnog dojenja. Znači bočica je, evo sad ću vam jednu otvoriti pa pokazati. Ova dvije su inače iste pa neću ovoga pokazivati. Za malo. Dobro. Sve sam pročitala. E sad ću ovako otvoriti bočicu. Evo tebe smo zoomirali. Znači bočica vam je, evo ga, ovako. Ona ima na sebi. Dobro, potrgaj kutiju i tak će... Da, posebni ovaj dio koji je taj sustav kao sustav za protiv grčića. Znači tu ima, tu je ventilić, evo vidite. Ovako. I dok on tap. Tu su rupice dole na tom ventiliću. A bočica se inače može sva oprati, odnosno evo ga, sad ću ovo podignuti, ovo skinuti, a isto tako ima i na dudi. I na dudi vidite ove rupice na dudi, to znači da je to taj antikolik sustav. Plus mislim da ima i šta još, samo malo. Da nešto vidim. 0,0, dobro. Oblik sisača oponaša majčinu bradavicu za već poznati osjećaj hranjenja. Sažen sisač, dobro. Idemo. Ovisi o individualnom načinu hranjenja. Znači ima različiti vrsta sisača. Od 0 mjeseci, 0 plus. Plus, 2 plus, 4 plus, 4 plus, 6 plus. Ne, to ništa, nego samo... Da, dobro. Sisač 3, sisač 1. Mi imamo sisač, mislim, 1, ako se ne varam, da. Tu piše da je sisač 1 u pitanju. Znači, naša beba ima 1 mjesec. I to je to. Vidimo da još ima nešto posebno što bi trebala pročitati. Mislim da nema, da smo sve pročitali, proučili. Okay. Evo ga, dragi naši, to bi u ovom videu bilo to za ovu bočicu. Kao što vidite tu je i kao što vidite sad ću otvoriti pred kamerom i ovu drugu bočicu. Pa ćemo vidjeti, mislim ista je bočica, samo ću otvoriti ovoga jer ću je tako staviti poslije na pranje. Aha, ima tu upute. A u prvom nije bilo. Ima i u prvom. Ajde dolje. Ne mogu otvoriti. Pa strgaj kutiju. Knjižicu, evo ga. Evo druga je isto za jedan.
bočica je za premnine. Bočica je za premnine 160 ml. Evo. I to vam je to. E sad ću malo pogledati nešto po uputicama, ali mislim da to ne trebamo. Dobro, duda se može vaditi i mijenjati. Dok moja supruga gleda ovaj donji dio, šta to. Je da vidimo. Ja ću vam poslikati bočice da imamo za taj mail. Slika trinatnu stal... Samo malo, pa di mi je na hrvatskom? Krenem na hrvatskom sa stavljanjem, aha. Imam. Namislite vječani prsten sa svisačem, na osnovu bočice stavite cijela bočica. Lagano pričvrstite vijak kako bi izbjegli izlijevanje dobro vruće vode, samo trenutak. Namislite brojač mikrovalne pečnice prema broju bočica koje se istovremeno steriliziraju. Namislite, aha, to je da one koji imaju da funkciju sterilizacije, samo malo da vidim šta ovaj donji dio bočice znači. Aha, na osnovu bočice polako rotirajući namjestite dno bočice. Aha, to je dno bočice, da li opet zapravo ono, okej. Okay. Mi imamo, nakon procesa sterilizacije, ostavite bočice za ohlade prije nego je izvadite iz mikrovalne dobro. Nakon što je proces završen za trenutno korištenje izvadite, ostavite cijele bočice za bočice uvijek dobro. A šta je ovo? Aha, ne smije se uljevati kipuća voda u bočicu. Nego? Nikada nemojte samo malo upute za zagrijavanje. Zagrijte bočicu koristeći jednu od metoda. Stavite je u grijač bočica ispod tekuće vruće vode u spremnik vruće vode ili u mikrovalnu pečicu. Uvjerite se da je grill funkcija je isključena na mikrovalnoj. Nikad nemojte uljevati kipuću vodu u bočicu. Nikada nemojte zagrijavati ili hladiti zatvorenu bočicu. Skinite zaštitni poklopac i sisač s prstenom prije zagrijavanja. Posebno prije zagrijavanja u grijaču bočica i mikrovalnoj pečnici. Nemojte pregrijavati. Evo to je to, dragi naši, ukratko bilo o ovim bočicama i to bi bilo to za ovaj video i dalje našerajte, lajkajte i preporučite drugima. Da, danas su, kao što je moja supruga rekla, stigle su bočice, one idu na dezinfekciju radi bakterija i tog svega. I šta drugo reći, eto, mi ćemo se vidjeti u idućem videu. A do tada, eto, što ona rekla, da ne ponavljamo se ko papige, ja jedino što mogu reći to je uživajte i čekajte naše nove video. Stisnite zvonce da vam dođe obavijest za naš novi video. Pozdrav! Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo naše klinkiće malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je
od danas na kanalu još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. datom govorim da se za kad je manji. Mi smo za... Da, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je pozdrav.